Dalmacija je poznata po svojim prekrasnim plažama, kristalno čistom moru, kulturnoj baštini i mnogim gradovima koji odišu poviješću. Sada krećemo na putovanje kroz dva zanimljiva mjesta, Sinj i Molve, koja su poznata po svetištima Majci Božjoj. Putovanje počinjemo u Sinju, izvanrednom mjestu bogate povijesti, duboko ukorijenjenom u tradiciju i vjeru. Svake godine tisuće hodočasnika dolaze u Sinj, u svetište, izbliza vidjeti svjedočanstvo povijesti i obogatiti svoj duhovni život. Jedna od najstarijih grana turizma je vjerski turizam. Ljudi su oduvijek hodočastili. Jedno od najljepših mjesta je Sinj. Grad Sinj je specifičan sam po sebi zbog položaja na kojem se nalazi. On je uvijek bio sjecište putova, centar Cetinske krajine, a posebnost po tome je upravo naše svetište Čudotvorne Gospe Sinjske i slika Majke od milosti koju mi danas štujemo kao Čudotvorna Gospa Sinjska. Naravno, tu su brojni hodočasnički putevi koji već 300 godina idu prema Sinju. Ovo vaše svetište već 300 godina postoji, nije to baš od jučer. Slika Majke od milosti Čudotvorne Gospe Sinjske, ona je putnica. I to za Sinj se veže to preko 300 godina. Naravno, ta slika je došla nama iz Rame sa pukom, znači 1687. godine. Upravo ta slika spajana sa Bosnom i Hercegovinom, ti hodočasnički putevi i ta staza Gospe Sinjskoj koja je kroz projekt 2015. objedinila, znači, naša velika svetišta u Hrvatskoj od prasvetišta u Solinu preko svetišta ovdje u Sinju i naravno prema prozor Rame u Štitu Bosni i Hercegovini. U vrijeme devetnice, znači kada dolaze ovdje u Sinj i u svetište Čudotvorne Gospe Sinjske, kad slavimo naš dan grada Sinja i naše nebeske majke, naše nebeske zaštitnice, idu, znači, jako prometnim cestama, to su glavne ceste od Splita prema Sinju i isto tako iz Bosne i Hercegovine, da idu upravo tom stazom Gospe Sinjskoj koja je u dužini 148 km i puno je adekvatnija, puno je sigurnija nego što je to otvorena cesta kada hodočasnice uglavnom dolaze noću. Koja su još mjesta koja se najviše posjećuju? U gradu Sinju nezaobilazna je naravno naša Sinjska alka koja se usko veže uz proslavu blagdana i uz svetkovnu Čudotvorne Gospe Sinjske, koja se od 2010. nalazi na popisu UNESCO-ve nematerijalne baštine čovečanstva kao nematerijalno kulturno dobro. Imamo tu sad i muzej 2015. Muzej Sinjske alke. To je jedan fenomenalan multimedijalan muzej posvećen upravo našoj viteškoj igri alke. Naravno, tu su još naša dva značajna muzeja. Naš muzej Cetinske krajine u Sinju koji je 2021. potpuno renoviran i dobio nove muzejske postave, iako ima 22 zbirke. Zatim tu su naše zbirke Franjevačkog samostana koje su četvrte po važnosti osnutku, a u njoj se nalazi arheološka zbirka Franjevačkog samostana sa eksponatima koji su prikupljeni sa područja Cetinske krajine, a najviše Sekuma, jednog lokaliteta gdje je bila smještena 7. rimska legija. Zatim tu su naša tvrđava Kamičak sa kulom i satom gdje se odvijaju razne predstave, koncerti, predavanja, pa isto tako tu je naša tvrđava Grad na kojoj se nalazi zavjetna crkvica podignuta 1887. godine, a do koje podvodi put sa 14 postaja križnog puta i svaka jedinstvena rad je drugog akademskog umjetnika. Mi imamo tu naravno i mogućnosti za razne outdoor aktivnosti, znači pored ovih kulturnih sadržaja institucija koje imaju svoje prostore, tu su naravno naše hipodrom, naš sportski aerodrom, naš gradski bazen, brojne tematske staze za razno razne aktivnosti u prirodi, planinarski domovi koji tu djeluju isto tako, tako da brojni drugi nekakvi sadržaji koji mogu potpuniti boravak u gradu Sinju. Svakog 15. kolovoza hodočasnici u velikom broju dolaze u Sinj kako bi proslavili Veliku Gospu, blagdan koji se slavi u čast Djevice Marije. Nalazimo se u klaustru Franjevačkog samostana i u svetištu Čudotvorne Gospe Sinjske, gdje gotovo 350 godina tisuće i stotine tisuća hodočasnika dolaze k nebeskoj majici Čudotvornoj Gospi Sinjskoj. Znamo za onu čudesnu bitku koja je bila 1715. godine, kada upravo zahvaljujući zagovoru Čudotvorne Gospe Sinjske, Sinj i Cetinska krajina obranjena i jasno nakon toga vrate su sagradili crkvu ovdje gdje se sada
i nalazimo gdje se nalazi i crkva, jednako tako i oltar Čudotvorne Gospe Sinjske. Zahvaljujući upravo toj čudesnoj pobjedi, vojnici su prikupili dovoljno zlatnika i dali su okruniti lik Čudotvorne Gospe Sinjske. Nema zapravo čovjeka, nema svećenika koji može riječima izraziti tu ljubav nebrojenoga mnoštva i svi oni nekako dobijaju jednu snagu kako bi mogli nastaviti svoj put, svoj hod. Radujemo se zapravo svakome hodočasniku koji dolazi u ovo svetište. Rijeka je to ljudi ne samo našega hrvatskog naroda, nego i iz drugih naroda. I sve češće nam navraćaju u ovo svetište i Slovenci, i Poljaci, i Njemci, i Mađari. Obnova starih hodočasničkih putova 2015. predstavlja važan korak u promidžbi vjerskog turizma, a putnicima omogućuje otkriti bogatstvo vjerskog nasljeđa kroz očaravajuća putovanja. Ova inicijativa obuhvatila je restauraciju i označavanje povijesnih staza i putova koji su nekad služili kao putovi hodočasnika prema svetištu Majke Božje Sinjske. Nalazimo se kod kapele Gospe u dnu polja u Dugopolju. A ta kapelica nalazi se na stazi, hodočasničkoj stazi Gospi Sinjskoj. Ova hodočasnička staza trasirana je u ovom obliku 2015. godine kada se slavila 300. obljetnica čudesne obrane Sinja. Ali sama staza Gospi Sinjskoj postoji puno, puno duže. Ona, možemo reći da postoji od kraja 17. stoljeća i ona se proteže od Splita do Rame, ili možda bolje reći od Rame do Splita. A zašto? Franjevci iz Rame u Bosni, zajedno sa narodom, došli su u Sinj i Cetinsku krajinu u kasnu jesen 1687. godine. Sa sobom su ponijeli sliku Blažene Djevice Marije, Majke od milosti, koja je danas dobila naziv Gospa Sinjska. Kada su došli u Sinj, oni se nisu imali gdje nastaniti, jer je Sinj tek nekoliko godina prije bio oslobođen od Turaka. Samo jedan dio Franjevaca ostao je u Sinju, a drugi su krenuli put Splita, ne znamo, nažalost, datum, pa ni godinu, ali moglo je to biti negdje 1690. u svakom slučaju. Fra Antun Pletikosić, i njegovo je ime zapisano u najstarijoj kronici Gospe Sinjske, koju je, da usput kažem, napisao fra Petar Filipović, uzeo je sliku i noću je bosih nogu pješačio od Splita do Sinja. I možemo reći da je to bilo prvo hodočašće Split-Sinj, evo, koje postoji i do dana današnjega. Iznosi se iz crkve na Veliku Gospu, ali i u nekim drugim prigodama. U stara vremena to bilo jako, jako rijetko. Osim na Veliku Gospu, slika se iznosila kad bi bila velika suša. Osobito je bila značajna 1987. godina, kad se slavilo 300 godina dolaska slike iz Rame. I tada je tadašnji gvardijan, fra Luka Livaja, pokojni danas, došao na ideju da slika Gospe Sinjske posjeti okolne župe. Ključni događaj, završna svečanost, bila je na Malu Gospu u Rami 1987. godine, kada je slika Gospe Sinjske nakon 300 godina ponovno bila u Rami. Osim svetišta, Sinj nudi mnogo više. Ovaj gradić je okružen predivnom prirodom. Okolna brda i polja nude prekrasne staze za šetnje i planinarenje, a rijeka Cetina, koja teče kroz Sinj, kao da poziva na rafting i kanoing, istodobno otkrivajući prirodne ljepote ovog područja. Putnici koji posjete Sinj mogu istražiti i bogatu kulturnu baštinu grada. Sinjska alka svake godine u kolovozu oduševljava posjetitelje. Ovaj spektakl svakako vrijedi doživjeti, kako biste bolje upoznali povijesni Sinj i njegove stanovnike, koje vas
uvijek dočekaju raširenih ruku. Do 2014. hodočasnici su hodali po cesti. Vašom zaslugom to više nije tako. Pa još hodaju uglavnom, što mi je žao, većinom po cesti, jer su ljudi navikli ono iz auta kao ono na taj put. Međutim, sve više ih je koji hodaju po ovoj stazi koju smo mi nekako projektirali, a to je tradicionalna staza koja vodi iz Solina, u ovom slučaju do Sinja, do svetišta Gospe Sinjske, a onda po našoj nekako opet ne ideji, nego po našoj zamisli prati kasnije stazu prema Rami preko bosansko-hrvatske granice i to smo imali jedan projekt međunarodni, ono kao IPA projekt između dvije države i srećom smo uspjeli nekako dobiti taj projekt i trajao je više od 2 godine i sad nastojimo da se to održi, jel, da što više ljudi hoda po prirodi, jer ovo kad hodate od Solina i sada ovdje do Klisa, pa kasnije do Sinja možete pa 80% staze hodati ono da ne čujete i ne vidite auto. To je uglavnom trasa stare željeznice Rere do Sinja. A kasnije su stare pješačke staze, tradicionalne staze, konjske staze koje vode kroz polja, pa kasnije preko planina, preko Prijevoja i prema Rami, jeli, preko onog Ravanjskog polja. I to je prekrasno kad se čovjek odluči, može se čak odlučiti da jedan dio zaobiđe, recimo biciklom, i pođe na takav put, onda ono zaista ima što vidjeti. A ideja je ono da putuješ, jel? Ideja je najviše moja, zato što kako sam putovao svugdje po svijetu i po, naravno, hodočasničkim putovima, kao što je onaj oko najsvetije planine na svijetu, Kailas, pa onda bio sam i na Camino u Španjolskoj i tako dalje, pa i u nekim hodočasničkim putovima prema Meki i tako dalje, ja sam vidio da zapravo ti ljudi su posvećeni za tim putom i tako dalje, a pogotovo nakon što sam završio Camino i snimao jednog prijatelja koji je išao nekoliko puta, onda sam se promislio zašto mi ne bi mogli ovdje napraviti, ajmo reći, ne repliku, nego naš Camino, pogotovo s toga što moja majka je nekoliko puta išla i onda je išla po cesti pa se žalila kako je auta, ono, smetaju, čak je bilo i prometnih nesreća u kojima je stradalo smrtno nekoliko djevojaka, nekoliko ljudi, i onda sam ja predložio tadašnjem gvardijanu u svjetištu Gospi Sinjskom Praboži Vuleti da bili mi to mogli, ajmo reći, napraviti nešto slično, pa smo onda krenuli, spojili smo sve ove općine, napravili smo projekt u tadašnjem, jeli, IPA projekt prekogranični, i spojili smo općine Solin, evo sada Sinj, kasnije preko granične općine, i to smo na kraju i završili. I ono, zaista sada je to lijepa priča, naravno tu priču treba stalno održavati, a neće biti teško održavati jer sve više ljudi hoće hodati po prirodi.